zadovoljni uopće sa tim premijernim izdanjem? Za prvu godinu moram reći da je sajam uspješan, dovoljno je posjetitelja u odnosu na ostale sajmove, tako za prvu godinu je dobro napravljeno. Vidimo Asfalt prezentirate, znači strano skijalište u Hrvatskoj. Koliko je uopće stranim skijalištima u interesu doći ovdje? Pretpostavljamo da je, budući da vas vidimo ovdje i da niste jedini. Šta Austrijanci kažu, od kakvog značaja je njima doći u Zagreb na jedan ovakav sajam? Hrvatsko tržište općenito im je jako interesantno. Ured koji postoji u Zagrebu pokriva tržište ne samo Hrvatske, nego cijele i regije, i Srbije, i Bosne, i Crne Gore. Dobro, nadamo se da će zimski show 2012 biti još i veći i još bolji. Postoje svi preduvjeti za to. U ime izlagača, šta bi željeli vidjeti sljedeće godine? Šta bi još željeli da je možda bolje i veće ili kvalitetnije nego što je ove godine? Za sljedeću godinu bi bilo puno bolje prikupiti još više izlagača, da se napravi veća ponuda, više stranih skijališta bi jasno bilo dobro došlo, čak i naših skijališta. Jednostavno da se zaokruži cjelokupna skijaška zimska ponuda. Pretpostavljam da je ovakva stvar jako bitna za hrvatsko tržište, zimske opreme, skijaške industrije općenito. Koliko ste zadovoljni s uopće ovim premijernim izdanjem? Kao pilot projekt ja mogu reći u ime organizatora i svoje osobno bio uključen izravno u organizaciju toga, prezadovoljan sam. U kriznoj godini gdje je srednja klasa dosta upitno da li će moći ići na skijanje ili ne, bilo je publike, ponuda je odlična, znači od skijališta, od agencija, od opreme, od čak i ovog buvljaka, tržišta rabljene opreme za prvu godinu i više nego dobro. Kako ovaj buvljak protiče? Ljudi su shvatili znači da mogu po povoljnim uvjetima, pod krovom, gdje imaju svoje radno mjesto, da mogu prodavati opremu. Da li je dobro posjećenost buvljaka? Buvljak je dobro posjećen, evo svako malo možete vidjeti ljude kako izlaze vani sa kupljenom rabljenom opremom. Odlično, očekivanja za 2012. godinu, pretpostavljam da će sajam ići dalje, nadam se zapravo, iako je rano još pričati o tome. Sam da pače, evo pričao sam s izlagačima, veći dio izlagača već ima planove do godine za nastupe i za poboljšanu prezentaciju, za povećanu površinu, za povećanje sortimana, uglavnom, evo, vrlo smo optimistični glede ovogodišnjih pokazatelja da će to do godine biti puno bolje. Želimo puno sreće, hvala. Would you yell it from the rooftops down until it's over and you're older? I feel so alive tonight. You got me feeling sublime. I wanna yell it from the rooftops down until it's over and we're older, like sugar and cyanide. Our world's a najloši uvjeti, tu trebamo puno stabilnosti, puno zaštite. Kod nas se ovi modeli zoveju XA modeli. Onda imamo različite terene od makadama do šume, tu trebamo više stabilnosti, a nižu, koljena prema naprijed. Njegova koljena kad su noge razmaknute ne mogu se dodirati. Malo noge, spoji koljena naprijed, njegove noge se spajaju. Znači automatski nam smeta kod carving zavoja, kod zavoja koje ćemo raditi kad se skija. Kakvi su dojmovi za prvi puta? Pa prije svega čestitam organizatorima koji su se odlučili na ovakav pothvat u našoj Hrvatskoj, koja znamo da s tolikim planinama baš ne konkurira jednoj Austriji ili Italiji. Svaka čast organizatorima, podupiremo ovakvu stvar maksimalno, čestitamo im i nadam se da će u sljedećim godinama to biti sve jače, još više, sa puno više događanja, da će više njih sudjelovati u cijeloj priči, ne samo direktno vezanih za skijašku industriju, nego i šire koji sudjeluju u svim akcijama naših skijaša i rekreativaca na skijalištima i koji se skijaju. Među brojnim predavanjima, javnim panelima koji su održani u protekla 2 dana, imali ste svoju prezentaciju Fischera, znači zimske opreme. Kako ste zadovoljni odazivom? Koliko ljudi stvarno zanimaju noviteti koji se događaju u skijaškoj industriji? Pa, apsolutno da ljudi zanimaju noviteti i sve više ljudi, kako bi to rekli, kopa po internetu, traži, gleda, zanima se, ide po dućanima, gleda šta se u skijaškom, nazovimo to skijaškom svijetu, odnosno skijaškoj industriji događa i naravno da je zanimanje veliko. Naravno, ne možemo očekivati nekakve velike brojke, ali za prvu godinu ovakvog nekog mi smo svakako zadovoljni.